Kategorija broj 20 za najbolju solističku ili komornu izvedbu nominirani su Pavica Gvozdić i Vladimir Krpan za album 4 desetljeća hrvatske glasovirske glazbe. Izdavač Muzički bijenale Zagreb i Hrvatsko društvo skladatelja. Monika Leskovar, violončelo i Ivana Švarc, glasovir. Izdavač Croatia Records. Zagrebački gitaristički trio Darko Petrinjak, Ištvan Römer i Goran Listeš za album Travanj je najokrutniji mjesec. Izdavač je Muzički bijenale Zagreb i Hrvatsko društvo skladatelja. A Porina u kategoriji 20 za najbolju solističku ili komornu izvedbu Porina su dobile Monika Leskovar, violončelo i Ivana Švarc, glasovir.